Evo, kao što sam uvela, moramo malo i na šalu okrenuti, što drugo. Mislim, nije zapravo smiješno, ali plaće dužnosnika, ali ne samo dužnosnika. Znači, tu je cijeli niz kategorija kojima rastu plaće. Ono što je naravno izazvalo niz reakcije, prvo vrijeme u kojima rastu 2 mjeseca nakon izbora, onda koliko te plaće rastu, u kakvoj su konekciji sa prosječnom plaćom u Hrvatskoj. Je li politika doista nešto gdje čovjek ima lukrativne motive da se smjesti i da doista živi puno, puno bolje od ostatka Hrvatske? Bivši ministar rada Mirando Mrsić mi se pridružio u studiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naši što kažu. Evo, prokomentirajte mi ovako redom. Prvo, što mislite o tajmingu, onda što mislite o novcu? Kad kažem, mislim na 60-70%, možete to staviti u kontekst i drugih zemalja, naravno drugih i premijera i premijerki. Onda tu imamo cijele skupine kojima rastu primanja. Pa tajming je politički, to je vrlo jasno. Kada hoćete neku vijest koja neće izazvati oduševljenje među građanima, onda to plasirate ljeti. Ali čini mi se da nije izazvala ni preveliki red. I plasirate na početku mandata kada računate da će proći vrijeme pa će se zaboraviti na to. Mislim da treba vremena da ljudima sjedne još uvijek. Mi još uvijek se nismo ni navikli baš na eure, pa to malo preračunavamo u kune, koliko to izgleda. Međutim, ja ne preračunavam, više glava me zaboli ako idem sistemom. Ja još uvijek, da, jer nekakav brojke jesu iste, ali morate imati odnos prema šta ta brojka znači. Kažu da je kumulativna inflacija, slušala sam, od 2016. 60%, pa zato toliko povećanje, ali nitko nije ugledao te povišice, pa nije javnom, a kamoli u privatnom. Da, i nigdje nije išla plaća 60%. Ono što moramo staviti u kontekst plaća svih ostalih građana, mislim da je medijalna plaća negdje otprilike oko 1000 eura. Dakle, između premijera i predsjednika i neke medijalne plaće negdje otprilike 1:6, što je jako veliko i ne odgovara niti našem ekonomskom trenutku, niti našoj ekonomskoj snazi. Očito da je vlada odlučila da sebe nagradi, jer to je definitivno taka odluka. Jasno da je trebalo povećati plaće za određeni postotak, ali ne ovoliko. I s druge strane, povećavate plaće u onom trenutku kada, evo, i ministar Primorac kaže da je velika rupa u proračunu, što smo i cijelo vrijeme i govorili, da će doći sve ono što je vlada isporučila sa povećanjem plaća, da će to doći na naplatu. Što kad prestane dotok europskog novca? E onda, što kažu u narodu, držite gaće. Jer tada ćemo bubnuti na dno i onda će početi problemi sa isplatama mirovina, problemi sa isplatama plaća, i jedina šansa je da Hrvatska bolje funkcionira i da nismo baš ovisni do kraja samo o turizmu, nego da razvijamo i druge grane, ali mislim da je vlada u svemu tome zakasnila. Evo, HDZ je na vlasti sada već treći mandat i da je izgubila vrijeme gdje je mogla restrukturirati hrvatsku ekonomiju, da ne budemo toliko ovisni o turizmu. Evo, neka se nešto desi i da ako napadne broj turista i nemamo turizma, mi u proračunu imamo ogromnu rupu. Međutim, ono što isto tako je jedno od stvari koje ljudi ne vide, ali mislim da je u redu da mi to kažemo, a i vi novinari, da nije to samo povećanje plaće premijera, ministara, tako, nego je to povećanje i župana, plaće župana, povećanje plaća ustavnih sudaca, svi oni koji su vezani uz tu osnovicu za dužnosničke plaće idu sa plaćama gore za 60-70%. I pitanje da li je to opravdano ili ne, da li neko opravda, da li njegovo radno mjesto, odgovornost, sve ono što radi u životu opravdava tako veliko povećanje. Ali isto tako, još jedna stvar, ja sam ministar koji je ukinuo saborske mirovine, ali je Ustavni sud svojom odlukom rekao da svi oni koji su do tada stekli pravo da mogu imati saborsku mirovinu, to mogu konzumirati onda kada navrše određenu dob za odlazak u mirovinu, mogu konzumirati to svoje pravo.
od tada kad je donesen zakon, svi ovi koji su sada većina u Saboru neće imati saborske plaće, ali neki hoće, neki koji su dugo u Saboru, da sad imena ne kažemo, će imati saborske mirovine i one će biti 70% veće. One se isto vežu za... One se vežu. Jasne. Naime, kada se odlazi u saborsku mirovinu, onda vam se osnovica računa otprilike kao 50% plaće koju imate u trenutku kad ste se umorevali, dakle otišli u saborsku mirovinu. Dakle, te mirovine će biti preko 2.500 do 3.000 eura, barem gledajući ovako kako to izgleda. To je nevjerojatno, opet stvara veliki jaz između prosječnih mirovina i tih ekstremnih mirovina. To su ekstremi koje stvarno ne bi trebali biti. Ali dobro je rekla kolegica Zrinka koja je bila sad tu. Znači, stvara se doslovno politička kasta. Jer ta primanja u ovom trenutku postaju toliko veća i beneficije u odnosu na ostali dio društva. A pita se čovjek, ako je primarni motiv ili bi trebao biti, ili ne znam, ako još netko čita grčke filozofe ili ne znam, na tom tragu, javno dobro ili da se unaprijedi zajednica od lokalne zajednice pa kasnije na nacionalnoj razini, ovisno što biste htjeli. I ne kažem da ne treba financijska kompenzacija, naravno da treba, međutim toliko odljepljena od ostatka društva stvara doista frustraciju. Pa ovo je vjerojatno primjer toga što se dešava. Dakle, HDZ kad je treći put na vlasti, to smo vidjeli i u prošlosti kako to izgleda, počinje, odljepljuje se od vlasti, postaju sami sebi svrha. Ali mislim i na župane i na gradonačelnike, na načelnike, pazite, nikako da se dogodi ta reforma. Ali opet to je većina HDZ-ovaca. Prema tome, opet to ide u tu masu, dakle, stranačkih dužnosnika. Okej, nisu oni jedini isključivo, ali mi nisu, se pitamo. Nisu, ali su većinom, da. Da, mi se pitamo. Dakle, i onako je pitanje, je li ovo najbolji sustav kojeg možemo imati sa tim brojnim općinama, gradovima? Da ne govorim da ako netko prati popis stanovništva, da je većini tih općina i gradova pao broj stanovnika u odnosu na što su uopće bili definirani kao grad ili općina, ali očito nikome ništa na tom, na tom planu. Ali onda jesu li doista em potrebni, em rade li toliko dobro i uspješno da imaju takva primanja? Mislim, negdje ljudi volontiraju kad rade takve stvari. Tako je. Dakle, ljudi koji su uspješni u svojoj karijeri i koji imaju dakle posao i uspješan, njima, većina njih radi to volonterski jer želi nešto donijeti zajednici. Ono što to ja isto tako upozoravam i cijelo vrijeme govorim, da ministrare znači služiti. Dakle, da oni moraju služiti narodu i zato idete na tu funkciju. Ne idete da zaradite novce. Ako hoćete da zaradite novce, odite u korporativnu branšu pa tamo budite nekako predsjednik uprave. Ali evo, oni kažu da s tim primjerima žele privući najbolje u politici. Ali kako, ako je glavna valuta, ali nemojmo tu se zadržati na HDZ-u i SDP-u, misli čini slično. Isto je to, nema to glavna razlike. Glavna valuta je odanost. Da, a ne stručnost. Često. Odlazak u stranku nije odlazak stručni. Dakle, kada vi odlazite u neku tvrtku, onda se provjeravaju vaše sposobnosti, šta ste naučili, šta ste završili. Odlazak u stranku je vaša odluka i stranke koja smatra da imate ista uvjerenja kao i stranka koja brani ta uvjerenja. Prema tome, to je jedna floskula koja ne drži vodu. Ista floskula je koja kaže da je to antikoruptivna mjera. Dakle, onaj ko hoće ukrasti, ukrasti pa mu date i 1 milijun eura. Prema tome, to je jedno te isto. Dakle, ovo je samo nagrada vladi za to što je osvojila je mandat. Nagrada i DP-u, ljudima koji su tamo, koji će imati enormno velike plaće koje nikad u životu nisu vidjeli. Pitanje je da li će oni opravdati te velike plaće. U svakom slučaju u ovom trenutku je to potpuno neprimjereno, nego jasno da je trebalo povećati, ali ne niti u ovom iznosu i ne na ovaj način linearno. Ajde, idemo svima da 60%, nije to puno u proračunu, međutim je kada imate rupu koja sada postaje sve veća i veća i ministar Primorac evo jauče okolo, šalje pisma, da, štedite, a ovdje se baš ne štedi. Da, ono što je sad ključno je naravno održati tu socijalnu državu kao civilizacijsku tekovinu, mirovinski sustav. Te mirovine su sramotno male u odnosu na ostatak zapadne Europe. Vidite li vi smjer u kojem se kreće ova vlada sad već u trećem mandatu? Da, one su se dizale, ali s obzirom na inflaciju i cijene
i dalje ljudi jako, jako teško žive. Ljudi jako teško žive i kaže, vlada se na neki način u toj svojoj euforiji odlijepila od stvarnosti i ovo je jedna slika nečega što nije trebalo biti tako. Odnos 1:6 između medijalne plaće i plaće premijera i predsjednika države je nešto što nije uobičajeno i mislim da na zapadu to tako i nije, nisam gledao podatke, ali ne vjerujem da je tako veliki raspon. Naravski da neko može imati velike plaće, ali zato radi u korporativnom biznisu gdje ga vlasnik tvrtke kompanije plaća za to što napravi dalje. Ali ako stavimo analogiju, i mi plaćamo premijera i vladu za to što rade, jer oni isporučuju to ono što mi hoćemo. Pogledajte kakve su rejtinzi da većina građana smatra da država ne ide u istom pravcu, pa bi to trebalo već biti jedan od znakova da ove plaće koje će biti enormne, ne samo da će biti povećanje, nego računajte da su najavili da će mijenjati i koeficijente. To znači da će za neke, ne za sve, ali za neke očito za koje će se misliti da rade puno više nego što su radili, da će im onda koeficijent biti veći, pa će te plaće biti još veće za neke ministre i za neke dužnosnike. U svakom slučaju je neprimjereno i građani, sad je ljeto, ali vjerojatno ćemo na jesen imati vruću jesen oko toga, zbog plaća, zbog toga što će biti velika rupa u proračunu i što će trebati tu rupu pokriti. Uh-huh. I da ne govorimo da kad prestane 2027. dotok novca, da će ta rupa biti još i veća. Dajte nam objasnite, s obzirom da ste sjedili u vladi, za kraj kako to funkcionira. Dođe ministar financija i pošalje pismo i kaže, gle, rupa je u proračunu, morate uštedjeti u vašim resorima, ne znam, toliko ili toliko. I onda, je li to diskrecijska odluka svakog ministra gdje će kako uštedjeti? Ili... To je diskrecijska odluka svakog ministra. Onda je zadnja riječ premijera. Dakle, zadnja riječ premijera i premijer je taj koji je odgovoran za proračun i on je taj koji ministre disciplinira i bojim se da ministar Primorac nema takvu snagu da baš naredi nekim potpredsjednicima vlade da skrešu troškove. Za neke i ne možete skresati troškove kao što recimo za mirovine, da. Za neke stvari koje jesu, ali u proračunu imate puno prostora. Imate puno novaca ide, a da u principu baš i ne bi trebalo i to je nešto što nismo nikad dirali, niti jedna vlada do sada, ali mislim da je dosta naš proračun generozan prema svima koji su vezani, koji leže na tom proračunu i da bi taj proračun trebalo puno osuvremeniti i napraviti ga primjereniji Hrvatskoj i hrvatskom trenutku. Izgleda da privatni sektor opet kaska. Jednom je to bilo, se promijenio taj odnos snaga i sad se opet vratila situacija da je rad u javnom državnom sektoru privlačniji od privatnog. To je, ali vrlo brzo će se izjednačiti jer će jasno privatni sektor shvatiti da mora povećati plaće, što je u nekom ruku i dobro, ali opet se vratimo i na javni sektor. Ali ovdje imamo sada strane radnike, situacija je kompleksna na tržištu. Je, imamo, gledajte, kompleksnije nego prije 15 godina. Da, gdje god dođete imate strane radnike i pitanje zaštite tih stranih radnika, oni nemaju praktički nikakvu sindikalnu zaštitu, većina njih radi po 3-4 posla, daleko više od opuštenog radnog vremena prema zakonu o radu. Niko to ne artikulira i samo pitam vremena kad će i taj balon puknuti pa ćemo imati probleme i na tom dijelu. Malo, dakle, na tržištu rada vlada određena stihija jer je velika potražnja za hranu za radnicima, samo daj i ne pitaj niti dobro, koliko košta, niti što je. Velika potražnja samo određenim sektorima, u ovim nekim drugim sektorima ljudi nam odlaze vani. Uslužni sektor je uvijek u svim zemljama, ako pogledate i u evropskim zemljama, onda uslužni sektor, da, jednostavno je nedostatak domicilne radne snage i tu se, dakle, uvozi radna snaga, ali tu treba biti pametan, dakle, napraviti određene stvari koje bi trebale doći dokada ulazi kvalitetna radna snaga, a ne samo daj što daš, a s druge strane omogućiti našim ljudima da pristojno žive u Hrvatskoj, što evo, taj val i dalje traje i to je nešto što u budućnosti jako zabrinjava. Ko će raditi u Hrvatskoj i kako će Hrvatska izgledati? Mi smo kao hrvatsko društvo dosta konzervativni.
teško baš prihvaćamo strance u ovom trenutku i oko 400.000 stranaca u Hrvatskoj i pitanje je i odnosa prema njima, njih prema nama, za sada to stoji mirno, pitanje je vremena da li neće to eskalirati kao što vidimo u zapadnim zemljama i nismo spremni za to i vlada bi i to trebala artikulirati, to bi trebalo biti jedna od primarnih stvari jer se treba brinuti za društvo, a ne za svoje plaće. Uglavnom jesen donosi cijeli niz novih pitanja i tema, vama hvala. Biće vruća jesen, jako, jako vruća. Vruća nego ovo ljeto. Vidjet ćemo. Hvala vam. Hvala vama.